Tek rođena beba ostavljena u kanti za smeće u Zaprešiću više nije u inkubatoru. Njegova sudbina pokrenula je lavinu dobrote, a bolnica je dobila više upita i ponuda za pomoć malenom dječaku. Malecki je odlično, izvađen je iz inkubatora, više ga ne observiramo na tako intenzivan način. Ponaša se kao svako drugo zdravo novorođenče, jako je gladan i glasan, živahan, puno ga nosimo i naš je odjelni miljenik. Evo, izašao je iz nekakvih svojih životnih opasnosti i za sad smo s njim jako zadovoljni. Miljenik je odjela, svi smo ga prihvatili, zaista svi s njim pričamo, svi ga nosimo, svi mu se obraćamo, mislim da ćemo mu uskoro i dosaditi koliko smo oko njega. Beba je dobila i ime, možete li nam ispričati o tome više? Pa evo, inicijalna moja ideja je da bude Srećko, ali nekako se tim na našem odjelu složio da to bude Ivan po meni. Nisam ja jedini u tom procesu sudjelovao, zaista puno je tu ruku pomoglo, ali evo, lijep je osjećaj. Danas je Međunarodni dan obitelji, dobra prilika da se opet govori o svim izazovima demografije. Domovinski pokret u novom ministarstvu demografije svojim će idejama pokušati potaknuti obitelji na rađanje djece. Istovremeno, svaki šesti par u Hrvatskoj bori se s problemom neplodnosti. Pričate je Mihanović. U Hrvatskoj se u ime obitelji često lome koplja. Kako hrvatska vlada novom koalicijom skreće u desno, tako su na stolu i nove ideje. Domovinski će pokret najavljuju svoje vizije provoditi kroz Ministarstvo demografije. Politika na kraju dana je umijeće, nemamo 76 ruku, ali živimo u parlamentarnoj demokraciji i trebamo naviknuti se na to da i junior partner ima pravo nešto tražiti. U Hrvatskoj doduše već postoji Središnji ured za demografiju i mlade, ali državna tajnica za demografiju misli da ima mjesta za nadogradnju. Moramo znati da je to horizontalno pitanje, ne može samo jedno ministarstvo rješavati ovo pitanje. Na temeljima Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade treba se postavljati dalje i Ministarstvo za demografiju. Ono što smo do sada radili ipak je dalo određene rezultate i na tome treba dalje nastaviti i jasno kao ministarstvo će širiti svoj djelokrug. Na programu DP-a radi i demograf Stjepan Šterc. Savjetuje jačanje sigurnosti radnog mjesta i uređivanje radnog zakonodavstva. Kako je moguće da uopće žena u porodiljskom i trudnoći dobije premještaj na drugo radno mjesto, da joj se smanji plaća, dobije otkaz i tako dalje. Dakle, to su neke stvari koje se moraju apsolutno razriješiti po tom modelu. Jel? Junior partneri sa svojih 12 mandata tako će se boriti i za status majke odgojiteljice. Tako bi majke mogle kući odgajati dijete do njegove 15. godine uz državno financiranje, a onda nakon 15 godina opet pokušavati pronaći svoje mjesto na tržištu rada. Mislim konkretno da je to suluda ideja uopće. Prijašnje generacije su radile, studirale, rano se radilo, od pola sedam ujutro i sve se uspijevalo. Dakle, puno je zdravije i za djecu i za majke da rade. Ako neko misli da bi ga to ispunilo, da bi mu to bio lijepi cilj u životu, zašto ne? Samo za one koji imaju djecu s posebnim potrebama. Sve to normalno da idu u vrtić, da se odgajaju, da i stručni ljudi odgajaju, jer uglavnom 80% te djece ne odgajaju roditelji, nego po kafićima se šetaju i ta djeca opet nisu odgojena. Dok se obilježava Međunarodni dan obitelji, u Hrvatskoj se čak oko 100.000 ljudi suočava s problemom neplodnosti. Liječi se tek 10%, što ukazuje na slabu svijest o problemu neplodnosti. Zapravo se to može i zaključiti iz činjenice da recimo prosječno u Petrovoj se ljudi javljaju tek negdje 4,3 godine nakon što su zapravo pokušavaju postati trudni i mislim da je to ključni problem, zapravo neznanje. Ne mogu reći da je toliko izražena nedostupnost, jer mi zapravo imamo u Hrvatskoj 16, sad će biti 17 centara za liječenje neplodnosti. To znači da Hrvatska ima znatno više centara za liječenje neplodnosti po milijun stanovnika nego prosjek ostalih europskih zemalja. U Hrvatskoj se radi i više ciklusa umjetne oplodnje nego u Europi. Tu je i pitanje kako hrvatske državljane koji su već napustili zemlju vratiti nazad doma. Kristijan Garić otišao je za boljim prilikama u Englesku. Smatra da mlade iz Hrvatske tjera baby lasagna problem. To je jedna dimenzija tog problema gdje očito naš sustav ne prepoznaje mlade talentirane ljude koji traže priliku
priliku da pokažu što znaju. Priča Bebila za nje jedinstvena, kako u budućnosti spriječiti da nam mladi talentirani ljudi ne dobiju priliku kako zaslužuju. Mislim da to u nekom širem kontekstu frustrira mlade. Taj nedostatak prilike, nedostatak prepoznatljivosti truda i rada. Pravi izazov u novoj vladi bit će odgovoriti na to pitanje. Teja Mihanović, N1 Zagreb. Da Hrvatska muku muči s demografijom, ne bi rekao baš niko ko prati vijesti o upisima u zagrebačke gradske vrtiće. Redovno djeca koja žele u vrtić već dugi niz godina, puno ih je više nego mjesta u vrtićima. Prošle godine čak je 3000 djeca ostalo neupisano. Nakon prvog upisnog roka, tradicionalna svibanjska groznica s upisima djeca u zagrebačke vrtiće je otpočela u ponedjeljak. Gost nam je resorni pročelnik u gradu Zagrebu, Luka Juraš. Dobro večer. Dobro večer. Za početak, prije nego što krenemo na ovu priču o vrtićima, vidjeli smo u prilogu, Domovinski pokret namjerava zapravo na razini Hrvatske, to mu je u programu, uvesti mjeru majke odgojiteljice, odnosno da, majke odgojiteljice, kakvu smo imali u Zagrebu, a koju je vlast Možemo ukinula. Što mislite o tome? Mislimo da takva jedna mjera može potencijalno imati izuzetno negativne učinke prvenstveno na djecu. Jer znamo da je za djecu potrebna kako socijalizacija, tako i kvalitetan odgoj i obrazovanje koje dječji vrtići u Hrvatskoj svakako pružaju. Tako da doista ne možemo zamisliti da bi netko djeci to htio uskratiti. Ne možemo znati više, tek sad je neka nagovješta i te vijesti izašao vani, ali na temelju iskustva grada Zagreba znamo da je to štetno za djecu. Pridonosi li demografiji, pridonosi li većem broju rođene djece? U gradu Zagrebu ti rezultati nisu pokazali da je takva jedna štetna mjera opravdana za povećani broj rođene djece. Idemo mi dakle na priču sa upisima u vrtiće. Ajmo prvo ono što se zove News to Use, korisne informacije. Od ponedjeljka su otvoreni upisi, na koji način se mogu upisati? Upisi su otvoreni od ponedjeljka 13. svibnja, otvoreni su do sljedećeg četvrtka 23. svibnja. Prvi rezultati bit će 19. lipnja. Upisi se provode online kroz sustav e-upisa grada Zagreba. Svaki roditelj ili skrbnik može se uključiti u taj sustav na isti način na koji se uključuje sustav e-građani. Ono što je bitno je da znamo, ne prijavljuju se roditelji putem sustava e-građani, nego grad Zagreb ima svoj sustav e-upisa. Sve informacije su na stranicama grada. Kako to funkcionira? Ima li tehničkih poteškoća? Mnogi su se žalili da je zapravo teško i bilo poteškoća za uploadat svu dokumentaciju koja je potrebna. To je izuzetno jednostavno. Svatko ko ima mobitel može fotografirati bilo koji dokument i može ga bilo kao sliku, bilo kao PDF staviti u sustav. Ako postoje bilo kakva pitanja, može se obratiti ili vrtiću ili poslati e-mail na stranicu, na adresu gradskog ureda i dobit će svaku pomoć. Mi jedna sugestija, javila nam se jedna mama danas koja kaže da sugeriramo da grad Zagreb razdvoji obrasce ili postupak za jasličare i za ovu stariju djecu koja sad se mogu upisivati u vrtiće, jer kaže: upisujem dijete od 5 godina u vrtić i moram čitav niz pitanja koje se tiče kad je propuzao, koji mu je bio apgar ispuniti. Je li to možda moguće napraviti? Takva pitanja su nužna kako bi i dijete i dječji vrtić mogli osigurati maksimalnu kvalitetu skrbi. Primjerice, znamo da neka djeca mogu imati neke razvojne poteškoće i ta pitanja su tamo kako bi dječji vrtić mogao s roditeljem odmah identificirati najbolji mogući program za dijete. Lani ste baš imali navalu, 30% više bilo zahtjeva za upise, 70% čak, ako se ne varam, više zahtjeva za upis u jaslice. Kako sad, što sad očekujete? Ponovo rast ili? Pa moram reći, ovih 3000 koje u prvom upisnom roku nisu imale svoje mjesto se do kraja ljeta smanjilo za 900. Još do kraja godine izgradnjom novih vrtića za dodatnih 300. Još dodatnih 1500 mjesta osigurano je kroz privatne i vjerske vrtiće i obrte dadilja. Znamo da ćemo ove godine imati bolju situaciju nego prošle. Prošle godine smo vratili u vrtiće djecu iz mjere roditelj-odgojitelj i prošle godine smo imali doista ogromno povećanje prijava za upis u jaslice. Ove godine smo osigurali odmah unaprijed, predvidjeli veći broj mjesta za djecu u jaslicama i do
kraja, odnosno do rujna, imat ćemo 5 novih završenih vrtića s oko 550 dodatnih mjesta. Koliko je dakle povećan kapacitet u odnosu na lanjske upise u dječjim vrtićima? Dakle, od prošlog svibnja do danas, odnosno do rujna, do početka nove pedagoške godine, mjesta će biti 1000 više, samo što moram reći da ta mjesta neće sva biti vidljiva u upisu, jer kako su se djeca upisivala tijekom godine, ta mjesta su u ovom trenutku zauzeta. Ali svakako u gradskim dječjim vrtićima u odnosu na svibanj prošle godine ima najmanje 1000 više mjesta. Spomenuli ste da u rujnu će biti još neki kapaciteti gotovi, neki vrtići. Na koji način se upisuju djeca? Na isti način kao i druge, kao i ovi vrtići koji već postoje? Tako. Ili tu postoje promjena? Dakle, za ove vrtiće koji će biti gotovi do rujna, tu govorimo o najvećem dječjem vrtiću Sestrinski Kraljevec, ali imamo također Ivanju Reku, Žitnjak, Gajnice i Studentski grad. Roditelji se prijavljuju u te dječje vrtiće kao i normalno. Jedino što je možda neobično, dječji vrtić Budućnost trenutno provodi upise za dječji vrtić Sesvetski Kraljevec, dok se ta ustanova, novi gradski dječji vrtić, provodi pravno osnivanje. Kad ćemo doživjeti dan, hoćemo li ga doživjeti da broj neupisane djece bude nulo? Koliko zapravo očekujete da će ipak ostati neupisane djece? Dakle, prvo, doista vidimo na temelju prošlogodišnjih upisa da to ne možemo predvidjeti. Prošle godine 1500 prijava. Znate li možda već neki trend? Sad je evo prošlo koliko, 3-4 dana od početka? Dakle, možemo reći da to što očekujemo bolje upisa nego prošle godine, za sad se čini da ide u tom smjeru. Ali moguće je također da u sljedećih 7 dana, koliko 8, koliko traje upisi, da se to promijeni, tako da u ovom trenutku ne možete špekulirati. Da. Cijena usluge? Dakle, gradski dječji vrtići iznose 40 eura za polovicu svih roditelja ili skrbnika. Dakle, više od, odnosno oko polovice plaća do 40 eura i to je jedno od najnižih cijena u cijelom gradu. Ništa se neće mijenjati oko cijena, ostaju jednake. S tim da smo dodatno prošle godine imovinski cenzus u kojem se određuje koliko će roditelji plaćati povisili za 30% kako bismo pratili povišenje plaća. Danas je bio dan dječjih vrtića, proslava u gradu Zagrebu. Zamjenica gradonačelnika Dolenec predstavila je jedan program Inkluzivna kultura dječjih vrtića. Kad smo kod inkluzije, javili su nam se roditelji koji imaju problem. Dakle, upoznati se, pretpostavljam, već smo razgovarali o tom problemu. Dakle, dijete koje bude upisano u dječji vrtić i u nekom trenutku dobije zbog svojih razvojnih ili jezičnih značajnih teškoća premještaj u Suvago vrtić, odnosno uputnicu za medicinsku rehabilitaciju u ustanovi Suvag. Nakon što ta institucija zaključi da je rehabilitacija gotova, ne može se automatizmom vratiti u vrtić iz kojeg je otišla. Zašto? Dakle, to su djeca koja su bila u dječjem vrtiću i nakon toga su prešla u zdravstvenu ustanovu. To je ustanova koja se prvenstveno bavi zdravstvenim uslugama. I ta djeca godinu, dvije, ovisno o situaciji, tamo provode svoju terapiju, nakon koje mogu ili se vratiti u dječji vrtić ili ići u školu, ovisno o rezultatima i situaciji. Sva djeca koja završe takvu terapiju i još uvijek su upućena na dječji vrtić, dobivaju mjesto u dječjem vrtiću. Dakle, po zakonu sva djeca stare od 4 godine imaju pravo na mjesto u dječjem vrtiću. Svako dijete koje završi tu rehabilitaciju, upisano je bilo i bit će upisano u gradski dječji vrtić. Ali roditelji ipak upozoravaju da njihova djeca su u nešto težem položaju, lošem. Mislim, riječ je onako o ranjivoj skupini. To su djeca sa teškoćama kojima je teško adaptirati se već u startu na vrtić, pa onda na novu ustanovu Suvag. Pa sad u povratku, dosta je tu neizvjesnosti. Suvag donese odluku u veljači da recimo dijete se mora vratiti u vrtić. I oni ponovo moraju proći proceduru upisa koji su već jednom postavili, ni roditelji ni dijete ne znaju gdje će ići to dijete. Je li moguće napraviti neku, kako bi rekla, iskorak prema toj populaciji pa reći već od, ne znam, veljače kad se donese odluka u Suvagu da se dijete treba vratiti u vrtić, da ta djeca imaju pravo na nulti upis, da se ne mora čekati lipanj? Dakle, ono što nam je bitno je da svako dijete s teškoćama dobije jednaku priliku. Dakle, ne želimo dati prednost jednom djetetu s teškoćama nad drugim djetetom s teškoćama, pogotovo što
sukladno bodovima i rangiranju prioriteta, mogu biti u različitim situacijama. Ono što svakako razmatramo jest da li možemo upise za djecu s teškoćama možda pomaknuti malo ranije, kako bi svi roditelji djece s teškoćama mogli ranije imati više vremena za eventualne razgovore i provjere koje su još potrebne. Ono što znamo je da takvu vrstu promjena u ovom trenutku, dok još postoji pitanje slobodnih mjesta, je prerano napraviti. Ali ovisno o rezultatima upisa, ako bude bilo moguće, svakako ćemo to razmotriti za sljedeću godinu. Mm-hmm. Što znači da recimo već kad su nulti upisi, da onda djeca s teškoćama već tada mogu... Pa ne mogu reći o točnom modelu, ali svakako da djeca s teškoćama ranije imaju priliku biti upisana. Da, činjenica da ta djeca trebaju i veći razmatranje i stručnog tima i veću adaptacijsku prilagodbu. Jel? Znači svakako želimo im izaći u susret, jer ponekad ti intervju i razgovori mogu doista zahtijevati dodatno vrijeme. Još jedno pitanje za vas za kraj ovog razgovora. Danas završava e-savjetovanje. Vlada namjerava raditi promjene u predškoli. Povećava se fond sati koje djeca u predškoli moraju imati sa 250 na 700. Što to zapravo znači za gradske vrtiće i za djecu? To znači da Hrvatska prestaje biti jedina država u EU sa 8-godišnjim obveznim obrazovanjem i napokon prelazimo na 9-godišnje. To je dobro. To je dobro zato što mi sada u Zagrebu i Hrvatskoj vidimo da roditelji prepoznaju da tu godinu prije škole djetetu trebaju neke aktivnosti. Ono što postoji veliko, ozbiljno pitanje je o modelu. Jer u ovom trenutku obvezno obrazovanje je u školi. Financira ga država. Ovaj prijedlog predlaže da se obvezno obrazovanje makne iz škole. Barem u toj jednoj godini, jel? Stavi u dječji vrtić i da ga financiraju oni koji financiraju dječje vrtiće, a to su gradovi i općine. Sumnjamo da je namjera ušteda novaca u državnom proračunu, ali doista nije bilo rasprave o ovoj promjeni i pozivamo i nadamo se da će biti rasprave i da će se ova odluka odgoditi. Što bi to značilo konkretno za vrtiće u gradu Zagrebu? Dakle, to je puno veći fond sati nego što je sada. Kako u Zagrebu, tako i u Hrvatskoj. Odgojitelja nema dovoljno. Analiza Ministarstva znanosti pokazuju da tržište rada odgojitelja je jednostavno takvo da ih nema dovoljno. A u gradu Zagrebu također vidimo da nemamo, nažalost, za sad još dovoljno mjesta u vrtićima. Čak i sa ovih 28 projekata izgradnje. Tako da u ovom trenutku nije jasno kako bi se takva jedna promjena uopće realizirala. Ali ne samo u Zagrebu, nego i u cijeloj Hrvatskoj. Gospodine Juroš, hvala vam na ovom gostovanju. Hvala. S vama smo ponovno nakon kraće stanke. Ostanite uz N1.